Mursko Središće, najsjeverniji grad Hrvatske koji zadnjih godina ubrzano mijenja svoje lice. Realiziran je cijeli niz projekata. Neki se pripremaju, a neki su u realizaciji. Najvećim dijelom je riječ o financiranju iz EU fondova. Projekti su visine više stotina milijuna kuna, te će značajno doprinijeti kvaliteti življenja u najsjevernijem gradu. Gradonačelnik ističe da je on samo prvi među jednakima, zapravo kapetan broda, a znamo da brod ne može ploviti bez posade. Njegovo je da odredi smjer, a posada je nužna za realizaciju toga. Isto tako, naglašava sinergiju s građanima, kako bi se brže i lakše dostigla željena kvaliteta življenja sa zadovoljenim svakodnevnim potrebama građana, kako bi vrijedila sintagma grada sretnih i zadovoljnih ljudi. A danas zasigurno još dopunjena s dvije riječi: stabilnost i sigurnost. Pa da vidimo što se to radilo ili se radi u najsjevernijem gradu. Izvode se radovi na izgradnji sustava odvodnje, aglomeracija Mursko Središće s pročistačem otpadnih voda kojom građani dobivaju dugoročnu i kompletnu infrastrukturu. Kompletnom rekonstrukcijom najstarija ulica Matije Bupca u Murskom Središću dobiva novi izgled. Ovo je milenijski projekat od 253 milijuna kuna sa kojim ćemo našoj djeci i unucima ostaviti čisti okoliš. Gospodarska zona Brezje u potpunosti je opremljena komunalnom infrastrukturom. Rasprodano je svih 13 čestica. Izgrađene su ili u postupku izgradnje proizvodne hale. Pokrenute su aktivnosti za proširenje nove gospodarske zone. Završena je kompletna rekonstrukcija ulice Slatine, otvoren je i prostor za novu stanogradnju gdje je svih 6 gradilišta prodano. Izgrađen je novi dječji vrtić Maslačak u ulici Slatine koji je suvremeno opremljeni i uređeni. Dugogodišnja želja je ostvarena, a naši najmlađi dobili su odlične uvjete za razvoj u najranijoj dobi. U potpunosti je adaptiran i opremljen Centar za kulturu Rudar. Kroz projekt Kino u gradu Kinu, postavljena je nova oprema za prikazivanje najnovijih filmova. Trinaest godina bili smo bez primjerenog prostora za kulturna događanja, a danas imamo ovo prekrasno zdanje, a ponovo i kino. Tokovi društveno-kulturnog života sada su svakim danom značajniji. Obnovljena je zgrada stare škole. Preseljena je gradska uprava, a samim time u zgradi nekadašnje uprave otvoren je prostor za sve državne i županijske urede na jednom mjestu. Uređena je jedna od najljepših riječnih šetnica u Hrvatskoj, koja se svake godine nadopunjava novim sadržajima. Postavljene su ležaljke za odmor, sprave za vježbanje, oslikane su klupice, postavljeno veliko dječje igralište. Pokrenute su aktivnosti oko spajanja šetnice Mursko Središće sa Svetomartinskom murom, kojima će se obogatiti turistička ponuda. Jako smo ponosni na našu šetnicu koja mami svojom ljepotom i uređenošću. Brojne ljude, a sada ćemo je spojiti sa Svetomartinskom murom. Kupljen je spomen dom rudarstva, koji će se kroz projekt Energy Tour opremiti inovativnim turističkim proizvodima. Odobren je projekt Energy Tour, kroz koji će se interpretirati počeci vađenja nafte i značajno proširiti i opremiti postojeći spomen park naftaštva. Kontinuirano se ulaže u opremanje etno kuće u Murskom Središću koja će interpretirati život rudara. Za unapređenje komunalne usluge za građanstvo kupljeno je komunalno poduzeće Murs Ekom i u provedbi su projekti izgradnje kompostane i nabave 2 komunalnih vozila. U potpunosti obnovljena grobna kuća i okoliš na groblju Peklenica, Križovec, na groblju u Murskom Središću izrađen je zid urni. Kupljene su i rashladne komore. Za sigurno i lakše prometovanje izgrađene su pješačko-biciklističke staze Hlapčina Vrhovljan, Križovec, Peklenica, rekonstruirana i obnovljena je ulica Antuna Mihanovića. Ulagalo se u modernizaciju komunalne infrastrukture i postavljena je nova LED javna rasvjeta po svim naseljima. Europskim sredstvima sanirano i uređeno je odlagalište otpada Hrastinka.
Vlada Republike Hrvatske donijela je odluku o rješavanju prometovanja državnom cestom D209 od Čakovca do Murskog Središća, te kroz sam centar grada. Odlukom vlade pokrenute su aktivnosti u smjeru izgradnje novog mosta i zaobilaznice. Obnovljeni su i rekonstruirani vjerski objekti. Nova fasada ili Marija na crkvi Svete Ane u Hlapčini, sagrađena nova kapelica Svetog Josipa Radnika, obnovljen i uređen Vidrov pil u Peklenici, obnovljena 3 pila u Murskom Središću, sagrađen zvonik Svete Barbare. Uređeni su i obnovljeni svi društveni domovi na području grada Mursko Središće. Prostorije društvenog doma u Hlapičini adaptirane su i uređene. Uređen je i eksterijer doma. Društveni dom u Peklenici u potpunosti je rekonstruirani i uređeni kao mali kulturni centar. U društvenom domu u Križevcu uređene su i opremljene prostorije i dvorana. U društvenom domu u Štrukovcu uređene i opremljene su prostorije i dvorana i postavljena nova fasada. Obnovljene su skele u Murskom Središću i Križevcu kako bi se dalje održavao kontinuirani prijevoz putnika i turista. Za daljnji razvoj ribolovnog turizma sagrađen je novi ribički dom. Na korištenje su date nove sportske prostorije na NK Rudaru. Kupljeno je zemljište i pokrenute su aktivnosti oko gradnje planinarskog doma. Financiranje sportskih, kulturnih, tehničkih udruga višestruko je povećano, te one postižu odlične rezultate radeći na promociji grada Murskog Središća. Opremljena su dobrovoljna vatrogasna društva na području grada. Ulaže se u razvoj sporta, sportske infrastrukture, sportskih i rekreacijskih aktivnosti, te promovira zdrav način života. Osnovano je društvo Naša djeca, te je Mursko Središće dobio počasni naziv Grad prijatelj djece. Provodi se projekt Siju vrtić, kojim je omogućen produljeni boravak djece u dječjim vrtićima. Grad Mursko Središće i udruga udomitelja zalažu se za aktivno promicanje udomiteljstva kako bi djeca i odrasle osobe dobile kvalitetnu skrb. Daju se poticaji za rušenje i obnovu starih kuća te gradnju i kupnju prve nekretnine. Pokrenute su aktivnosti oko uvođenja jednosmjenske nastave u osnovnoj školi. Građanima je ponovo omogućeno vađenje krvi u gradskoj ambulanti te kupljen analizator krvi za brže pretrage. Opremljena su i uređena dječja igrališta na području grada. Grad provodi niz demografskih mjera kojim olakšava život djece, mladih, mlade obitelji i umirovljenika. Dodjeljuje novčane pomoći za novorođenu djecu, besplatne bilježnice za osnovnoškolce, slikovnice djeci vrtićke dobi i osnovnoškolcima povodom božićno-novogodišnjih blagdana. Tu su i besplatni udžbenici, topli obrok, jednokratne novčane pomoći srednjoškolcima i studentima, novčane nagrade studentima za dobivanje dekanove i rektorove nagrade ili doktorata, bonovi za umirovljenike, poticaji za mlade. Povećano je sufinanciranje dječjeg vrtića na 60% u korist roditelja. Otvoreni su državni i županijski uredi, ispostave zdravstvenog i mirovinskog osiguranja, ispostava urbanizma i upravnog odjela policije. Ravnomjerni razvoj svih naselja nam je prevažan i to svakodnevno dokazujemo. Otvorena je ispostava Zavoda za hitnu medicinu kojim je zdravstvena skrb podignuta na višu razinu. Odobren je projekt Prši, projekt izgradnje širokopojasnog interneta za grad Mursko Središće i Gornjo Međimurske općine, kojim građani dobivaju brži internet, te je potpisan ugovor s Hrvatskim telekomom. Provodi se druga faza projekta Zaželi, program zapošljavanja žena. Odobren je i projekt Interreg HU-HR, Cross Cultural Kit Project, kojim će se financirati manifestacije. Provodi se i projekt Centar radosti u kojem sudjeluju udruge s područja grada. Kroz projekt Wi-Fi 4 EU omogućen je besplatni Wi-Fi pristup za građane. Briga za sve generacije i za sve potrebe građana je u fokusu naših ciljeva. Traži se izvor financiranja za revitalizaciju Majura u Štrukovcu i Hlapičini, koji su više puta bili prijavljeni u razne fondove.
Za poboljšanje signala mobilnih operatera pokrenute su aktivnosti oko izgradnje antene u Peklenici. Otvorena i uređena je željeznička stanica za putnike. Iz robnih rezervi nabavljen je čamac za spašavanje, i to na rijeci Muri. Kupljeno je zemljište u samom centru, klaonica bivše mesnice Hoblaj, u potpunosti je obnovljen javni WC. Pokrenute su i značajne gospodarske aktivnosti, privatna stanogradnja, gradnja privatnog dječjeg vrtića, gradnja doma za starije i nemoćne, gradnja trgovačkog centra. Suradnja s gradom je na primjerenom nivou, čak mogli bi reći vrlo dobra. Rezultat toga je i ugodna klima za ulaganja. Za sve ovo nabrojeno trebalo je puno znanja, upornosti, stabilnosti i sigurnosti. Dostupnost EU sredstava kroz javne pozive vlade Andreja Plenkovića je ključna, a povećani prihodi zbog porezne reforme značajno su doprinijeli ubrzanom razvoju. Naš grad su više puta posjetili predsjednik vlade, predsjednice država, gotovo svi ministri, a o našim projektima i potrebama svi oni znaju sve. Ja sam govorio, a oni su me čuli. Rezultat svega je sve dosad prikazano. Želja je bila da ovaj film traje 3-4 minute, ali to jednostavno nije moguće. Bezbroj projekata samo priča priču u vrlo aktivnoj atmosferi proteklih godina u najsjevernijem gradu, koja se nije promijenila ni u vremenu ugroze COVID-19. Ravnomjerni razvoj svih gradskih naselja od velikog je značaja i osjeća se na svakom koraku. Sloga i razumijevanje ljudi koji ovdje žive postala je svakodnevica grada Rudara i doprinosi dobroj atmosferi, a sve ide brže i lakše. Prevladane su neke podjele iz prošlosti, te se u toleranciji i uvažavanju grad može nadalje uspješno razvijati.